Rođendanski koncert gudačkog kvarteta Kadenca poseban je dar za zagrebačku publiku. Gorjana Jurilj, Petar Haluza, Vinko Grubešić i Krešimir Marmilić Kadencinih su 20 godina proslavili uz djela Handla, Mozarta i drugih velikih skladatelja. Živimo u tome da jednostavno kad nešto osmislimo da onda pokušamo to negdje realizirati. Evo, ukazalo nam se upravo danas na dan kada evo, slavimo svojih 20 godina, da možemo i ugostiti ovako lijepe i sjajne glazbenike poput Ivane Marije Vidović i Fatisa Čerima iz Tirane. A to dvoje vrsnih glazbenika pak često nastupa kao klavinet duo. Dubrovkinja Ivana Marija Vidović za slavljenički koncert odabrala Piazzolu, čiju je glazbu savršavala u Brazilu. Ritam, točnost, dimenzije, boje, koloriti Južne Amerike i svega. Evo, nadam se da ću bar malo moći prenijeti onu ljepotu, onu čar, širine prekrasnog jednog zagrljaja Latinske Amerike. A na repertuaru gudačkog kvarteta Kadenca u proteklih 20 godina bila su mnoga djela od predklasike do suvremene glazbe. Nisu zaboravili ni najmlađu publiku za koju organiziraju edukacijske koncerte. Prvi čovjek hrvatske kulture ne šteti komplimente. Rekao bih sve bolje i bolje. Vjerojatno je kao vino. Što stari to je bolje, što je zrelije to je bolje. Kadenca nastavlja svoj glazbeni put, a svakim novim koncertom ovaj kvartet pokazuje ne samo svoje umijeće muziciranja, nego i bogatstvo komorne glazbe.